Dobar dan svima. Objektivno, što me ne čini posebno sretnim, ali činjenice su takve, ja sam vjerojatno jedini čovjek u hrvatskoj aktivnoj politici koji je dobro, jako dobro, poznavao sve predsjednike države, sve predsjednike vlada i sve ministre u hrvatskim vladama od nastanka Hrvatske do danas, pa malo i prije, i sa svima njima na različite načine i dubinski surađivao i s lijevima i s desnima, sa političke pozicije koju sam uvijek zastupao, zastupa je i danas, stranka Reformisti, a to je pozicija centar, lijevi centar. Dakle, mogu ponovno, sasvim objektivno, napraviti neke komparacije između svih tih ljudi, svih tih vlada i njihovih rezultata i onog što su iza sebe ostavili. Moram odmah reći da je veliki broj njih dolaskom na funkciju iskreno pomislio i bio u uvjerenju da su s funkcijom stekli znanja, pamet i sposobnosti. To je ljudski, to je normalno, tako je bilo, tako je i danas sa Plenkovićem i njegovom vladom. Da li je to baš tako? Svi mi znamo da nije i svaki naš građanin to može potvrditi. Mi smo imali u stvari u povijesti Hrvatske samo jednu vladu sa premijerom koja je zaista bila reformska, koja je bez europskog novca na vlastitoj pameti, vlastitim sposobnostima stizala Europu i to ubrzano i koja je napravila, nabrojit ću samo neke bitne stvari. Prvo, promijenila je jedan objektivno ponovno poludiktatorski retrogradni sustav, to je polupredsjednički sustav Tuđmana, uz pomoć i podršku Mesića, Račanova vlada je Hrvatsku svrstala u zemlje sa parlamentarnom demokracijom. To mi objektivno nismo bili, to se danas zaboravlja. Račanova vlada je Hrvatsku iz pozicije europskog parije, europski nedodirljive države s kojom nitko nije htio ni razgovarati, osim turskog predsjednika u tom trenutku, koju nitko nije htio u Europi, dovela je Hrvatsku u poziciju da potpiše predpristupni sporazum sa Europskom unijom. Račanova vlada je na svoje sposobnosti, bez afera i kriminala, na vlastitim resursima, bez europskog novca i sa puno manjim doznakama i bez utjecaja inflatornog punjenja budžeta, realizirala mnoge reforme i velike projekte, počevši sa projektom autocesta, koji je stvorio podlogu na kojoj Hrvatska i danas živi i živit će desetljećima i duže. 20% hrvatskog BDP-a je na turizmu, pola od toga ne bi bilo moguće bez sustava autocesta da ih nismo tada sagradili. Dakle, najmanje 10% BDP-a Hrvatske bi bilo manje danas da to tada nismo napravili, da ne govorim o kolateralima, poslovnim zonima, utjecaju na gospodarstvo. Dakle, samo te tri, da ništa drugo ne govorim, velike poruke jedne snažne, poštene i sposobne vlade. To je bila vlada koalicije. 6 stranaka. Račanu nikad nije palo na pamet da Hrvatsku svede na sebe, a mogao je. Preko 75% Sabora je bilo u njegovim rukama. Ne žetončići, ne kupljeni ili polukupljeni glas viška. Ne, uvjerljiva volja hrvatskog naroda je stajala iza njega,
on je i dalje bio prepametan da pomisli da sve zna i da je on Hrvatska. Dakle, daleko najuspješnija vlada. Lako je provjeriti. Mi danas imamo antipod toj vladi. Vladu koja se svela na jednog čovjeka, ne bez njegove volje da se to dogodi. Vladu koja iza sebe ostavlja spaljenu zemlju. Vladu koja nije sprovela ni jednu reformu. Vladu koja sa lakiranim nesposobnostima i korupcijom svojih ministara ili nelakiranim, potpuno otvorenim kriminalom i potpuno otvorenom nesposobnošću stavlja šlag na tortu svog neuspjeha potpunim urušavanjem pravnog sustava. Vladu koja je shvatila da eksplozivna naprava mobitela Rimac i tisuća poruka koje se u njemu kriju mora biti zatvorena u betonski oklop da te informacije ne idu dalje. Nije slučajno AP donio Lex, koji tako i zovemo, Lex AP, i nije ga slučajno nadogradio sa ključnom osobom koja ga može sprovoditi, a to je Turudić. I Plenkoviću i Turudiću očito to je pitanje u velikoj mjeri i opstanka. U najmanju ruku na funkcijama na kojoj jesu. Da li Hrvatska to treba? Da li Hrvatska to zaslužuje? Danas još uvijek funkcioniramo na europskom novcu koji dobivamo zato jer smo najgori i najneuspješniji u Europi. Na hrvatskim doznakama zato jer je svaki šesti radno sposobni Hrvat izašao iz Hrvatske i šalje novac u Hrvatsku. I na inflatornom doprinosu budžetu. Na tome ova zemlja funkcionira i još će neko vrijeme funkcionirati. Nakon toga naše šanse postaju još bitno manje nego što su danas. Zadnji je trenutak da to mijenjamo. Hvala.